Ostajemo u zapadnoj Srbiji. Moj sljedeći gost je upravo iz tog kraja i neću sada neku posebnu najavu. Dovoljno je da kažem, aha, evo, dakle, uživaj. Jel uživaš ovako kada vidiš ovo? Apsolutno. Da, evo, sada ćete vidjeti o kome je reč. Ivan Bosiljčić. Trebalo je tebe uhvatiti i uloviti dok si u Beogradu. Koliko si ovde sada i kakve su ti kretnje? Tu sam. Tu ću biti jedno duže vreme. Srećan ti praznik. Srećan i tebi i evo ovo je poklon koji nosiš kući. Odneću, mojoj Nini, obradovat će se. Odnesi Nini, reci, znam da je Nina kreativna, ona će malo to da doradi. Učvrstit će ga malo. Znaš čime se to radi? To se radi dugim onim vlatima trave. Pa da. Onim tanki, one se... Da, ili vrbom. Ili vrbom, tako je. Da. Ali evo, doradit ću, pa ćemo je, stručno lice će doraditi. Da, dakle, sada si ovde. Tu sam sada, da. Kada smo se dogovarali, jedna od opcija je bila da mi se uključiš iz aviona ka Crnoj Gori. Nisu mi dozvolili. Da, nisu. Zamisli. I onda smo rešili da se vidimo. Uvek je lepše ovako. Uvek, naravno. Mislim da su i za nas ta uključenja, ukoliko nisu neophodna, da se uvek ovako lice u lice susrećemo, to nam je najlepše. Da, povoda za ovaj dolazak između ostalog je i taj susret lice u lice sa tvojom publikom. Tako je. Pa 13. maja ću ponovo održati u Akademiji 28 naše veče. Nisam očekivao da tu ima nešto da me iznenadi. Međutim, to što me iznenađuje je da je interesovanje svakog meseca sve veće. I mi smo ušli na repertoar Akademije 28 i to je sad onako naša kuća, jedna mala akustična sala. Svirali smo svuda po Beogradu i vidjeli smo da je za ovaj gitarski program idealna ta scena, ta blizina publike, ta akustičnost i ta atmosfera koja mora da se doživi. Da, i to se uvek rasprodaju karte sigurno neki 10 dana ranije, ali sada ima karata za ovaj 30. Ima još malo. Ovi praznici su... Da ne bude uzaludno da najavljujemo ljudima. Nije blagajna radila sad za sve ove praznike, tako da je ostalo još malo. Mislim, ja sam isklonio malo za neke svoje prijatelje, jer u posljednje vreme dolaze puno kolege i mnogo mi znači što su se tako zainteresovali, što tako od srca iskreno analiziraju taj moj potez. Jer, znaš, nije to neko obično veče poezije, znaš, kao red poezije, neka gitarica, nešto. To je jedna ozbiljna autorska predstava. I to je ono što se, na primjer, branši i publici najviše sviđa. Razmišljam si i o dramaturgiji, o čitavom... Da, to je jedna izrežirana predstava od svetla do učesnika, tako da je to jedno sat 45 ozbiljnog dramskog programa koji je protkan muzikom. Da, divno. Si razmišljala o tome da to isto ponudiš ruskoj publici? Jesam. Ja sam to i video u Moskvi, kako to radi, na primjer, božanstveni Sergij Bezrukov. Vidi ovo, stalno se dešava da ta predstava prekida nekim onako višeminutnim aplauzima i puštam. Mislim, svima nam je potrebno. Svima nam je potrebno da bude tako uzbudljivo i tako prokrvljeno. Video sam po Moskvi kako glumci to rade. Neizostavno je da te poetske večeri, oni to zovu poetski teatar, da svaki glumac uvek nađe između snimanja i svojih redovnih repertoara mesta da se i tako sretne sa publikom. Ja sam ovdje bio malo, neću da kažem, usamljen. Nas ima par koji to radi ovdje. Nekada su to svi radili. A kad sam vidio da to gore rade svi, vratio sam se, rekao sam, znaš šta, idemo u susret publici, mimo repertoara. Ovo je stvarno nešto treće. Jedno je kamera, drugo je zvanična scena, ali ovo je nešto potpuno treće, ovo je off scena. Je li to ono što je suštinski vaša baza? Dakle, ja mislim, mlad čovjek kad počne da otkriva glumu, on je prvo otkriva kroz poeziju, prvo krećeš sa govorenjem stihova. A ne mora da znači. To je u mom slučaju to bilo. Ja sam mislio da ću ja biti književnik, da ću biti profesor književnosti i poeziju sam govorio samo zato što sam je voleo. A onda sam došao do recitatorskih takmičenja, preko njih do akademije. Drugima je put bio drugačiji. Oni su išli u dramska studija, prosto bile neke stilske vežbe. I stalno mi ponavljaju kolege da se ne podrazumeva to da glumac zna da govori poeziju. Jer mnogi su mi rekli, za mene je to neuhvatljiv sistem. Iskreno to ljudi kažu. Iako smo mi to učili, imali kao predmet. Međutim, za mene je tako organsko, ja se tako dobro izražavam. Ima mnogo stvari u životu koje mi se dešavaju da sam pesnik, tako bih ih napisao kao što su napisali veliki pesnici koji govorim na naše reči. E sada ne znam da li ovo što ću reći je bilo izgovoreno kod nas u programu, ali ovako off the record, odnosno van programa jeste. Malo pre nam se iz Kustendorfa, odnosno sa Mećavnika, uključio Milana Nešković. Sa njim si radio predstavu Vlast na sceni u Narodnom pozorištu. I bukvalno sve kolege koji su učestvovali u toj predstavi, Vanja Eidus mi je također bila sagovornica, svi su u takvom superlativu govorili o tebi i o tebi kao glumcu, o tebi kao kolegi, o tebi kao čoveku i o tebi kao nekom ko je na tako vešt, brz i lagan način uskočio u tu predstavu. Dakle, divne reči od ljudi sa kojima radiš. Hvala ti što mi to prenosiš. Pa, malo sam se preznojio. Hvala ti. Bilo mi je božanstveno da budem deo te ekipe i zahvalan sam Nešković. Ja sam za 10 dana pred premijeru. Ja sam bila na premijeri, to se ništa nije vidjelo. Možda mi je to dalo neku dozu ludosti koju inače ne bih smeo da imam. Da sam imao više vremena, bio bi malo racionalniji, ali zapravo je ovom vremenu potrebno malo fanatizma, malo ludosti da bi se neke stvari pomerile. To nam je terapeutska predstava i stvarno kako su me dočekali i kako mi dalje živimo tu predstavu, ja mogu samo da uzvratim komplimente koje su oni uputili. Ali šta je suština, znaš, svega što mi radimo je trag koji ostavljamo među ljudima. Tako da mi je značajnije od toga što sam tamo napravio dobru ulogu su reči mojih kolega. Hvala ti. Da, dakle, kada nisi na sceni, iz jednog ili drugog razloga. Onda si konstantno na snimanjima. Malo pre smo vidjeli da si bio na Santoriniju, da, i ono je izgledalo kao potpuno uživanje, ali je bio i rad. Tako je, to je zapravo bio rad. Sve fotografije koje nisu, gde se ne vidi kamera, gde se ne vidi reditelj i kostim, zapravo su bili neki mimohodi jednog božanstvenog procesa. Na Santoriniju smo završili snimanje jednog projekta koji je 6 godina pripreman. To je film Senoviti mediteran, reditelja Ivana Jovića, koji se javnosti već uveliko predstavio izvanrednim projektima Isceljenje i Zaveštanje, jednim od najznačajnijih arhivsko-dokumentarnih filmova o stradanjima u NDH. Senoviti mediteran je jedan ozbiljan autorski film, jedan art house film koji je okupio regionalnu ekipu. Muziku radi Vasilis Kovacic. Izvinjam se, moram da pročitam ime, zato što sam tek počeo da učim grčki. Dozvoli, da ne bi pogrešio. Cabropulos. Vasilis Kovacic je direktor... Vežbu sam celo jutro. Vasilis je direktor Atinske filharmonije, čuveni grčki kompozitor i pijanista. Judita Franković, Žarko Radić dolazi iz Hrvatske, Simon Tanšek nam dolazi iz Slovenije. Glumce iz kasta, sa našeg podneblja ćete svakako sve prepoznati. Ali ono što je Jović smislio u tom Senovitom Mediteranu i sad već vidim je i isproveo je stvarno nešto što svedoči da kod nas još uvijek postoji jedan izuzetan vitalni deo umetničke javnosti. Da nije sve zabava i da nije sve brzina i štancevanje. Postoji i drago mi da će ovaj deo filma, na primjer kao i ova moja predstava, da govorim tu poeziju, posvedočiti da postoji još uvijek ta kulturna vitalnost kod nas. To je jedna od najljepših scenarija koje sam ja pročitao u posljednje vreme, Vanja Jović, i jedva čekam da vidim. Da, nikako ne treba podceniti želje i potrebe publike i ići tom linijom manjeg otpora i tim pretpostavkama u stvari. I ne mogu da te ne pitam, dakle ideš u Rusiju kroz nekih 10-ak dana, kako je u Rusiji? Pa idem na kratko, idem samo da završim jedan projekat koji je prošle godine nisam stigao da doradim jer sam morao se vratim ovde. Vidjet ću sada kada odem. Vidjet ću, ono što sam video je da kolege rade, da pozorišta rade. Imali su jedno zanimljivo saopštenje za javnost gdje su rekli da u ovim okolnostima je svakako teško izlaziti na scenu, igrati bilo šta od drame do komedije, ali da su oni dužni i da je to ono što oni najbolje rade i da će zato biti tu za publiku. I to me jako podsjetilo na ovo naše doba korone kad smo bili zatvoreni. Koliko su se glumci, kulturne institucije trudile da na sve moguće načine, kroz sve moguće kanale da budu tu za ljude. I znaš kako se vidi sad to kad se publika vratila u sale? Prosto se nivo komunikacije u teatrima, na koncertima podigao za duplu. Da, počeli smo više da cenimo, reklo bi se. Nešto smo uzimali zdravo za gotovo i evo, samo za kraj, dakle, kažeš da ste dužni da budete tu, a kako gledaš na činjenicu da se stvorio ambijent da je umetnik dužan da se opredeli? Pa, svako je dužan da se opredeli. To je stvar identiteta. Samo da li će to javno ispovediti, to je stvar slobode. Kao što postoji sloboda govora, isto tako smatram da postoji sloboda ćutanja. I ukinuti slobodu bilo kog tipa, po meni, greh. Hvala ti mnogo što si ovoga jutra bio sa nama. Dakle, datum samo mi reci za naše 13. maj. Dobrodošli ste 13. maja u Akademiji 28. Znam gdje ćete biti 13. maja.